Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u moju emisiju Zdrava klopa by Marija. Ovaj tjedan temu tjedna posvećujem riži. To znači da će kroz cijeli tjedan u tri navrata biti svi recepti vezani uz rižu. Ovdje trenutno imam rižine krekere, to je 100% riža, nije dodana ni sol ni šećer, znači da su neutralnog okusa, što nam daje mogućnost da radimo i slanu verziju i slatku verziju, što ćemo upravo sada vidjeti u tri primjera. Uzmemo rižin kreker, ovdje sam rastopila crnu čokoladu, umočit ćemo ju. I ovdje je kokosovo brašno, to ćemo posipati gore. Može poslužiti kao zdravi međuobrok ili zdravi desertić. Sljedeća kombinacija nam je isto rižin kreker. Ovo tu je domaći džem, ali poslužit će bilo koji džem okusa kojeg vi volite. I polovica banane, zrele, da bude što slađa. To nam također može poslužiti kao jako zdravi međuobrok ili desertić. I evo ovako ukrasimo. Stvarno jako fino. Sljedeća opcija nam je isto rižin kreker. Ovdje imamo polovicu avokada, ali koristit ću polovicu od polovice, naravno. Kod avokada je važno da biramo da bude što mekši, to znači da je zreo. Malo ćemo ga zgnječiti sa vilicom. Dodamo malo limunovog soka. Par kapi samo. I ovdje imam sjeckani, sušeni vlasac. To nam je slana kombinacija, slana verzija. Namažemo ovako. Dodamo par kriški krastavca svježeg. I čeri rajčicu. Evo ga, stvarno jako brzo, jako zdravo. Ja bi osobno koristila za međuobroke, ali naravno može biti doručak, ručak, večera, što god vi poželite. Uživajte!